Ujutro startamo kombajn za silažu sa 6 redi. Za rose još isilira prilike jutro pola sata. Bira se trenutak kada je zrno prelazi iz mliječnoga u voštani dio i onda se izbjeglo ove štetne kiseline. Znači, sječe se na ove sitne komadiće i prikolicama se dovozi u silos, istovalja se i procedura razgrni i dalje se gazi. Inače, silaža služi za goveda, za to svi znaju. I tako, to bi bilo to u kraćim crtama. Inače, evo, takve poslove ne radimo sami, onda se skupi moji susjedi, moji rođaci, tako. Ja sutra kod njih i tako kod nas još u Sikirevce funkcionira, tako da nismo se otuđili jedni od drugih. Još smo svi na okupu. Još od 1997. godine Mijo Živić intenzivno se bavi poljoprivredom. Iako su vremena teška, ipak uspjeva opstati i živjeti od same poljoprivrede. No problema je puno. Svjesni su toga, ističu i kandidati HDZ-a za petu izbornu jedinicu. Svakako da ćemo napraviti jedno bolje okruženje za poljoprivrednu proizvodnju gdje će se smanjiti PDV za neke materijale, inpute koji sudjeluju u ovoj poljoprivrednoj proizvodnji i naravno da ćemo jedan novčarski fond osnovati, Agrarnu banku, gdje će poljoprivrednici moći lakše dolaziti do novca za svoju proizvodnju ili za onaj dio koji treba kao vlastiti izvori za sudjelovanje u tim europskim fondovima. Hrvatska demokratska zajednica naravno ima program koji je ozbiljan, program koji jamči u određenom vremenskom intervalu poboljšanje stanja u poljoprivredi, naravno ima ljude koji će taj program i provesti. Samo jednom ozbiljnom politikom možemo u stvari sačuvati ljude u ovim selima i revitalizirati poljoprivredu. U sklopu svog programa HDZ će ističe u funkciju staviti neiskorištena zemljišta donošenjem novog zakona o poljoprivrednom zemljištu te osigurati pravedniju i transparentniju dodjelu potpora. Uvijek što se tiče poljoprivrednog zemljišta događa razne nelogičnosti. Vrlo često su dobijali oni ljudi koji se, tako reći, od juče bave poljoprivredom ili oni koji nemaju niti broj grla, znači nemaju toliko stoke, dobijali su. Onda je bilo isto slučajeva da vam na jednoj općini umjesto da dobije neki ljudi koji žive na tom području, dobijaju neki ljudi koji uopće nisu s ovih područja i tako dalje. Ono što svakako treba napraviti za cijelu Slavoniju i za ovaj kraj, a to je promijeniti statističke regije i povećati te regionalne potpore. I evo, hrvatska vlada nova koja dođe svakako će povesti pregovore sa Europskom unijom gdje ćemo tražiti jednostavno da se odvoji Slavonija od ovoga razvijenog dijela Hrvatske. Znamo da razvijeno Slavoniju odnosno na europske regije negdje 25 do 35% zavisi od koje županije. A u jednostavnu regiji smo sa razvijenim Zagrebom koji je 125%, znači razvijeniji od prosjeka, tako da je naša neka ukupna razvijenost 65% i s tim su nam te regionalne potpore manje, znači našim gospodarstvenicima ti novci nisu dostupni, odnosno prividno smo mi bogatiji za duplo. Ja. Tako da ćemo jednostavno na tome raditi jer svako ulaganje ovdje na ovaj prostor bi moglo biti jeftinije, odnosno potpomognuto sa europskim novcima za duplo. Znači sad imamo 25 do 35%, a mogli bi povući za taj naš, da kažem, stupanj razvijenosti do 50% bespovratnih sredstava, što bi značajno pomoglo razvoju ovih krajeva.